Poštovani gledatelji Max Sporta, dobar dan, srdačan pozdrav, dobrodošli u Kranjčeviću na nogometni stadion Zagrebu, srce metropole gdje će derbi začelja u sklopu 14. kola Supersport Hrvatske nogometne lige odigrati Lokomotiva i Gorica. Dvije ekipe koje definitivno nismo očekivali vidjeti u ovom položaju nakon 13 odigranih kola i bodovi su danas na stolu koji bi jako puno značili jednima i drugima, naročito Gorici koja ovaj susret ulazi sa pomalo nevjerojatnog 10. mjesta na začelju sa 6 prikupljenih bodova. Za Lokomotivu od prve minute kreće Čavlina na golu, vratio se Čavlina između vratnica. Šubarić je protekle dvije utakmice branio, ispred njega Miličević, Dehas, Mersina i Cipetić, sredina Marić, Bubanja, ispred njih Tuci, u samom vrhu napada Kulenović i na krilima Stojković i Ibrahim Aliju. Glavni sudac utakmice je Jakov Titlić iz Hrvaca, pomažu mu Hrvoje Radić i Goran Perica, četvrti sudac Dario Kulušić, a u VAR sobi vidimo Marina Vidulina i Robija Kezelea. Kod gostiju trenera Igora Angelovskog, 46-godišnjeg Makedonca, Banić starta na vratima, tri stopera Stenforden, Jovičić i Krizmanić, na stranama Mitrović i Vojtko, sredina François Pršir i Vujnović i u vrhu napada Jurić i Frukt. Rolica za Miličevića, u sredinu skok Alijua. Tuci pogađa vratnicu. Tuci je pogodio vratnicu, ali nastavlja se napad. Cipetić prema Aliju, očistili su Goričani. Dobar prijenos, Marić, Stojković. Stojković je opalio i brani Banić. Nastavlja se inicijativa, lopta u sredinu prema Kulenoviću i suma sumarum peterac za Banića. Kada će dočekati Slaven. Vojtko, oštra lopta u sredinu, krasna intervencija Mersina, traje i dalje opasnost, Fruk je pucao, odlazi pokraj vrata. Tuci se snašao, prošao pokraj François, Tuci i dalje. Tuci prema Stojkoviću, Stojković glavom prema Kulenoviću. Kulenović! 1:0, fenomenalna kombinacija Lokomotive. Tuci, Stojković za peti gol Sandra Kulenovića. Zadržao je mirnoću u završnici, našao prostor za udarac i probušio Ivana Banića. Lokomotiva 1, Gorica 0. Poštovani gledatelji, 13. Hrvački obračun Stenfordena i Kulenovića, nije se oglasio Titlić, Miličević, Stojković. Uzeli su loptu Goričani, krasno Fruk u prostor za Jurića, Jurić bježi. Jurić je ušao u 16, Jurić udarac, brani Čavlina, čisti Mersina. Pršir. Provukao se Pršir, nadahnut slalom Jurice Pršira. Jurić, Fruk. Fruk! Strašan gol, 52. minuta, 1:1 u Kranjčevićevoj. Tko će ako neće Toni Fruk za Goricu. Treći njegov pogodak ove sezone, a uvijek to radi, već nas je navikao u velikom stilu Toni Fruk. Prokop. Pršir. Teška lopta, Pršir je ipak stigao, ali Tomečak je sada dobro anticipirao, uklizao ispred Suka. Stojković povlači, s lijeve strane ima Goričana. Goričan drsko kroz dvojicu, Goričan i dalje, Goričan! Kakav majstor, 74. minuta, Silvio Goričan, 2:1. Ide Locomotion, drugi puta danas. 74. minuta utakmice. Lokomotiva 2, Gorica 1. Gužvu u sredinu i sada su jedan drugome zasmetali Pršir i Suk. Dehas. Vojtko. Posljednji pokušaj Gorice u ovom susretu. Lopta prema desnoj strani. Vujnović prebacio do Jovičića. Jovičić prilika za udarac. Vujnović nema promjene rezultata, niti će izgleda više biti.
Čavlina je ispucao, znali smo da će to biti kraj, Lokomotiva je došla do 4. ovosezonske pobjede. Vrlo važna 3 boda, napokon smo utakmicu pobijedili kod kuće, nismo ni vani prije toga. Važna utakmica, Gorici smo pobjegli u ovom trenutku na 7 bodova, lagano smo se priključili sredini nekakve tablice, naravno bitne su nam sve ove utakmice do kraja ove polusezone i nadam se da ćemo još uloviti koji bod. Nismo loše ušli u utakmicu. Imali smo jednu šansu preko Fruka gdje smo mogli rezultatski možda bolje proći u to prvo poluvreme. Onda u drugo poluvreme smo napravili dvije izmjene, vratili smo se u utakmici i u trenutku kad smo, mislim, i dominirali na terenu je došao onaj drugi gol Lokomotive i oni su znali to do kraja kako izvući utakmicu i mislim da eto, su dobili ovu utakmicu koja je bila značajna za obje ekipe.